Pratimo savremena dostignuća iz oblasti šumarstva i hortikulture. Terenska nastava na Igmanu nam u velikoj mjeri pomaže da usavršimo naša praktična znanja. Nastavnici nam pomažu da na što jednostavniji način steknemo znanje iz područja šumarstva. Nastavnik kadar Šumarskog fakulteta omogućuje nam da steknemo što bolja predznanja koja će nam biti korisna u našem budućem radu i školovanju.